tu 20-ak pokazao prijedlog ovoga plana za vrijeme bivše vlasti, gdje ste još na investirali, vidjeti sestra, gdje ste vidjeli da je u tom prostornom planu se nalazi vaša zemlja u zelenoj zoni i vi ste 12.7. prošle godine samoinicijativno, iako sam rekao da ne možemo hoditi tražiti, imam ja problema s ovim planom, sa svojom zemljom, ali privatno nisam tražio ništa. A vi ste pošli privatno 12.7. prošle godine tražiti da vam se prebaci u građevinsku zonu. Radujem da vam se... Mjesni odbor nije utjecao na ničiju privatnu zemlju, gospoda su izradili poslovni plan, znate i sami kako obrazložili su ga. Mjesni odbor je samo tražio da se zaštiti, pravilna devastacija zakona od ovih zgrada i da se zaštiti vjetnikovci koji se nalazu u zatvoru u crpilište. I to na način koji možete svi lijepo vidjeti. Toliko o ovome što želimo reći, što sam prosto. Vi stojite iza vašega, ima stručni tim, svako ime i prezime,
u vašega tima je, jel, za ovaj plan dao nešto. Mi bi voljeli ja, Katanjani, volio da bi ti zatrani koji su vama nešto predložili, svoja imena, lijepo i prezimena, ja sam na trtu ovo, ja sam na trtu ovo, ja sam za mješovitu, ja sam da stambeno. Volio bi da malo objasnite ovo stambeno, a mješovita. Mnogi to razlikuju samo potrebno, mogu li raditi apartmane ili, ili izdavak ili ne. To bi volio. I ovo je, ovo tu, meni sprtući, meni ne treba na gotovo, ja sam nadrži su se dobro. Ovo je, pored ovega doma, vi pišete da će se zgradi škola i sportska dvorana. Gdje to? I jedna stvar koja je činjenica, vi ste napravili plan, i ovo se sve nacrtali na privatnom zemljištu. Grad Dubrovnik koji je sklopio ugovor s vama, nema metra kvadratnoga vlasništva ovdje. Ne smo o čemu mi govoriti. Grad Dubrovnik ima svoje interese, ja imam svoj interes da zaštitim svoju zemlju i da je ostavim svoje rijeci onako kakva je danas. A ne da djeca ne bude ovdje. Još imam još jednu stvar. Ovdje se ljudi osjećaju, znate kako, u granice. Mi se osjećamo ugroženima, kojima je nacrtan put, kojima je nacrtan zelena površina, koji nemamo neke snove da ćemo mi tad tu izgraditi zgrade, pa ćemo mi biti bogati jer smo prodali zemlju, na kraju pjesme, imamo na Splitskom festivalu jedna pjesma koja kaže prodat ću 1000 kvadrata i kupit ću gran čovjek. Ostaje ovdje ljudi koji to ne žele. To morate uzeti. Ostaje ljudi koji se boje. Izvlaštenja. Ja prvi. Postoje ljudi koji su se bojali za vrijeme Jugoslavije pa su rasprodali jer će im uzeti, kako sam da zvala, izvlaštenje. Pesni. Hoće umori. Zove se drugčije, zemlja se zove drugčije, a radi se iste stvari. Taj strah, jeste li meni, je li on opravdan ili mi nemamo straha, ako ja ne želim put preko moje čestice, neće ga biti. Ovdje neki članovi, uglavnom, mjesnog odbora, su se već pomirili da će ovo se ovako biti. Nemojte se miriti, ni mjesni odbor, ni ovo, to neće baš tako ići, jer svaki ima svoj interes. Ja svoj, ona svoj, grad svoj. Ja razumijem grad. Tu raste maslina i drača, tu nema ništa te grada. Ha, kad se tu izgradi, svaki mjesec je... Ali grad mora razumije mene, a ja moram zaštiti svoje, mislim, jednostavno, radi moje djece da me sve ne pljuvaju. Ovdje Nina je rekla, magistrala, glavni put, francuski, put, drugi, to su glavni putevi. E sad, ovo se zove Sabirna ulica. Ona definitivno, ne znam čija je, gradska, županijska, lokalna, kojeg ona znači. Mi živimo u grad gdje je barem 50% jednosmjernih ulica. Grad, Dubrovnik, Gruž, Lapad, sve. Barem 50%. Ovdje nijedna jednosmjerna nije rasvjetljena. Sve su minimalno 5,5-6 metara, pa je onda još 3 metra od gornju stranu, 3 metra s donju, ili gradnja od tek od 5 metara. Vjerujte mi, na moje 1500 kvadrata prođe taj put i otim da nemam ništa. Meni je upropašten onaj ispodio, onaj gore se toliko smanjio da jedva će biti po ove 800 kvadrata. Ali što ako ja ne želim ništa graditi? Ako ja želim ostaviti ovo svoje djeci tako što danas se izgleda. Mislim, i danas, kažem Europska unija i ovo, ta unija u koju idemo, imaš pravo traži došetu kad tvoj avio ne poleti na vrijeme. U tom Europskom uniji. Kako odštetu se mi možemo nadati, kakve su te procjene?
Mislim, kad ti put, glavno rečeno, uzme prepuše, kad ti uzme, smanje tu vrijednost, ma da je to da smija se. Mislim, tu bi bilo zainteresirani za taj put kad bi ga mi plaćali 500 ili više eura. Ali to se malo ponavlja da će lijepo što bi grad, država ili bogat. Nažalost, znate je oni ljudi koji to misle. Investitor zna svoju parcelu i na ono svoje što on hoće graditi i možemo već prodati. Imamo tu ljude koji su već prodali. Koji već odavno prate ove planove i ovo sve i sad se bore da mu to iziđe da ne bi morao vraća one u Ukrajincu, Ircu ili ne znam komu. Mislim, ti ljudi, oni prekrepe pa ta njegov pristupni put do cijela njegovona i uživaju. Zadno lijepo dole Rašpio, Daljinski. Moj brat živi u Italiji, znam kako se živi. Mislim, jedni sam ako sto vraćao. Tu vaša zgrada. I obučim se to lijepo da sve vi uđete i imate svoj parking i nemate ovdje. Neka to bude taj primjer, bude primjer, ne znam, Toskane i on je Istarski je Lila, a ne apartmanizacije u kojoj vi mislite, ne kažete da nešto bude otpravljeno. Tek preporučavate da nešto bude napravljeno ovdje. Vaši uvjeti su minimalni. Ti investitori, ti ljudi koji će tu doći, ona ne dolazi tu rijeti svom korisatu. Daleko treba, to je čip koji je tu došao, uopće tu zemlju da se radi